Kasa Dela Stojanović. Pozdrav ekipo, dobrodošli u pakao teretane. Ja sam Miloš Stojanović, vi gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video u novom stanu. Kao što vidite, napokon smo se preselili. Stan je nekih 75%, 80% spreman, ali je jako funkcionalan, tako da smo ipak odlučili da se preselimo malo ranije, odnosno pre nego da bude u potpunosti spreman. Nebitno, vreme je za novu epizodu Day in Life i Full Day of Eating, budući da sam u prethodnih nekoliko videa baš naglasio da sam prešao u proces mase i objasnio koje su to promjene u ishrani, ali nisam ništa konkretno prikazao šta, koliko, kad i zašto. Apropo tome, Full Day of Eating u novom stanu, nova kuhinja, stara domaćica. Da vidite koje su to promjene u praksi. Znači, rekao sam da primenjujem taj neki frekventni vid obroka, tek za vikend imam fasting kako bi malo prečistio organizam i da ne bi došlo do prezasićenja. U detalje ćemo kroz svaki od ovih obroka koje ćete vidjeti. Naravno, krećemo od doručka, a pre doručka, s obzirom da je ponedeljak, premjeravanje i merenje telesne težine. Obime nisam merio odavno, tako da bar ne pred kamerom, tako da ćemo da vidimo šta kaže trenutno i centimetar, a i vaga. Krećemo. Otpadi mi raklo. Napokon! Dobre vesti, ekipo, u odnosu na prošli vikend kada sam nažalost propustio trening ruku, imao mnogo obaveza i vidno kalirao, sve je otišlo baš onako u plus i to ogroman plus. Znači, ruke je 44,3 centimetra, to nije bilo odavno. Noge posle ko zna koliko vremena, pravi off-season brojke 62,5 centimetra. Za moje butine nevjerovatan napredak. U masu sam krenuo sa 61 centimetra, sa 43 centimetra ruke, znači već za mesec i po dana, bukvalno, napredak fantastičan, znači vratio sam sve i već počinje da se prima novo. Na sve to verujem da je još i forma dobra. Vidjeli ste u prethodnom videu, sve izgleda super. Toliko o trenutnoj formi i brojkama, vrijeme je da pređemo na klop. Krećemo obrat brojeva. Klasika ekipu kao i uvek za doručak, proteinski deo sačinjavaju jaja, drugi deo proteinskog dela suvo meso, ovo je domaće sa sela, znači pravo legit suvo meso, s obzirom da im je vreme, krastavčići, nijedan drugi razlog nije u pitanju, jednostavno vreme im je da se jedu. I naravno malo sira, ne preterujem sa mlečnim proizvodima pre treninga, ali volim da imam čisto zbog ukusa, otvara mi apetit, kad smo već kod apetita i otvaranja ukusa, yes, klasik. Ajvar, cepkana paprika, kako god, malo zaljučenje varijanta, ali vrlo malo, jer budem li preterivao sa pre svega tim masnim delovima, varanje će biti daleko sporije i onda kad dođe ugljenohidratski deo, odnosno ostane pahuljice koje tek treba da spremim, bit će zaista otežano da se one svare i neću moći da iskoristim taj glikogen, odnosno rezultat unošenja ugljenih hidrata kako bi imao bolji trening za nekih 2 i po sata. Tako da proteinski deo i deo koji nosi sa sobom malo masti mora da ostane tako light kako bi se ugljeni hidrati svarili kako treba, jer nemaju isti tajming varenja i apsorpcije, zbog toga mora da se uskladi upravo to, znači ne preterivati sa mastima da bi se hidrati svarili malo lakše. Inače, količine. U ovoj čini ima 8 belanaca, 3 žumanca, znači svega 4 parčeta suvog mesa, sir je proizvoljna količina. Za mene otprilike tu izađe oko 35 do 40 grama proteina. Za prvi obrok meni dovoljno, znači možda to i više, ali kada sam forsirao malo veće količine, jednostavno telo mi se duže vremena bori sa tom hranom i to zna da poremeti trening, a to nikako ne želimo. Klasik! Naravno, opsena kaša sa par vrlo bitnih džokera. U pitanju su antioksidant bombe, odnosno voće, brusnica i crna ribizla, ne, borovnica i brusnica, nekih 30 grama kombinovano, na ovih 100 grama ostanih daju brutalan ukus i zbog svojih antioksidacionih svojstava znači u telu zaista puno i to se zna odraziti i na performans, što ćemo provjeriti kasnije. Počeo sam polako da implementujem i ove stvari u ishranu i zaista primećujem razliku, možda je placebo, možda je sveukupni programming i odmor doprineo do boljih performansi, ali zaista slušao sam neka istraživanja i zaista se pokazalo su kao zaista pozitivna stvar, na zdravlje pre svega, a samim tim i na performans. Tako da pojedemo ovo, 2-2,5 sata kasnije vidimo se u teretani Heavy Leg Day za današnji trening čučanj i mrtvo dizanje. Da vidimo da li su svi oni treninzi za stabilnost leđa, parcijalni deadliftovi napokon urodili plodom da odradim neku seriju sa nekih recimo 200 kg neku pekicu. Vidit ćemo. Ali ono najbitnije u ovom videu ishrana, tako da ostanite u priči i vidimo se kasnije. Frames of a broken home, mama's crying on the telephone, crying out cause the money's gone. It always seems like there's something wrong. This I swear is more than I can bear. All you greed, you grab our things from everyone. You cross the line, I've been beaten, broken down inside. I've been crawling through no place to go. I've just been sitting here thinking, will my whole world just disappear? I feel like I've died again. Bloody knuckles, broken picture frames, shattered childhood memories. I can bear. Oh, you agreed to get my things from everyone. You crossed the line. I've been beaten, broken down inside. I've been crawling so long with no place to go. I will not be broken down. Mind. I've been beaten, broken down inside. I've been down for so long with no place to call my home. Brzi protein za posle treninga se sprema, ali pošto neće biti tako brzo, popiću jedan proteinski shake, također vrlo brzu verziju proteina za posle treninga, klasičan whey koncentrat sa onim miksom svežeg voća iz ovsene kaše, znači borovnica i cranberries. Brusnice. To je to, vraćamo se u kuhinju. Evo ga, prvi deo post-workout meal-a, odnosno obroka posle treninga, merica i po čistog whey koncentrata, šaka borovnice i šaka brusnice i vrlo malo dekstroze. Također, odmah posle treninga sam popio svoju dekstrozu i 5 grama kreatina. Ovo je druga nedelja kako koristim kreatin i verujem da je i dejstvo njegovo počelo da se primećuje, što je super. Kao što ste vidjeli, trening je bio više nego uspješan, snaga mi je, ja verujem, sa ovih 4 ponavljanja sa 190 već na 95%. Imam bar 2 ponavljanja u rezervi ovu kilažu, s obzirom da je šipka katastrofa. Debela, kriva i r***. Ja verujem, vi koji ste malo iskusni primetili ste koliko je zapravo teško, nebitno da ne dužim dalje, mrtvo dizanje je nešto super, fenomenalan feeling, 200 kila 5 puta, nije ni približno onome što sam mogao nekad, ali ok, idemo ka tome. U to ime, za ovaj dobar trening, živjeli! Pošto će ovaj sljedeći obrok, konkretan obrok, biti u narednih 15 minuta, zaista nema potrebe otežavati previše ovaj obrok, da na primjer nisam kod kući i neću biti recimo još sat i po vremena. 1 do 2 banane uz ovo bi bile u fullu, pogotovo ako za taj dan imate malo veći unos ugljenih hidrata. Kao što rekoh, bit će uskoro naredni obrok, konkretan obrok, i ja sa tom bananom pride bi verovatno već napravio dosta posla želucu i verujem da se to sve ne bi svarilo kako treba i generalno malo bi mi suzbilo apetit. A piletina i pirinač su i sami po sebi već onako prilično omrzli, tako da ovako samo sa voćem ta kiselkasta verzija malte ne otvara apetit, a ne se ubija. A opet se unese protein preko potreban za oporavak mišića. Klasika. Kladim se da ovo niste očekivali. Najveći klasik za posle treninga, beli pirinač, belo pileće, belo meso, oba izvora ovih makronutrijenata su lako varljivi, brzo se apsorbuju i zbog toga su idealni za posle treninga. Budući da imam frekventnije obroke, znači češće se ponavljaju, ima ih više, a manji su. Ovde imam, ja mislim, ne više od 150 grama pilećeg belovog mesa, a inače bih imao 200 do 220. Pirinča, kao i uvek, ima onako za jednu sitniju osobu, jer ja zaista nemam potrebe da jedem više pirinča po obroku, a i generalno hidrate vrlo malo trošim. Nema razloga, bar ne u mom slučaju. Tako da, to je to, konkretan obrok broj 2, jako je već kasno popodne, stići ćemo da unesemo koliko treba, tako da to je to, da ne bismo kasnili još više, prijetno i vidimo se kad bude bilo vreme za obrok broj 3. Mnogo volim pirinač. Ekipo, vreme je za užinu, prošlo je sat vremena od kako sam pojao onu umanjenu verziju post-workout mila piletine i pirinča. Osjećam da mi je stomak, ako ne potpuno, ali bar delimično prazan, ravan, znači bez bilo kakvog, ne osjećam baš onako da se nešto teško vari u stomaku, tako da je vreme za jedan obrok, odnosno užinu. Opet smo šejkovali, opet je Nutribullet radio, znači ovde imamo, kao što ste videli, zeleniš, u pitanju su spanać i brokoli, naravno sa ovim miksom voća od malopre i jedna puna merica proteina. To se sadrži ova jedna čaša, znači jednu mericu proteina i koliko već, ne znam koja je ona količina, nije bitno. Opet jedna antioxidating bomba, antioksidans bomba, tako da zovemo, ne znam ja već kako drugačije rekao. Sa whey proteinom također anabolična stvar. Da prođe recimo pola sata posle ovog šejka, nastavljamo dalje, obrok broj 3, šta ćemo od tad? Opet piletini pirinač, ali nema veze, za sad živimo. A čime ću ja da jedem? Daj mi to, daj mi. Hvala. Obrok broj 3, runda broj 2, piletina i pirinač, takođe mala porcija. Kriče. Tata! Krećemo. Na bato! Evo ekipo, sledeći obrok. Junetina iz junećeg gulaša. Sedi tu spremna i savršene i dalje. Odličnog je ukusa. Sprema moja draga supruga. Recept taštin. Zatim imamo prastari sweet potato, odnosno batat, ali opet nije loš. I jučerašnji beli krompir, također taštin, prilično loš, ali svejedno trebaju nam tih hidrati. I naravno malo zeleniša, sveža zelena paprika, fantastična stvar, najbogatija namirnica vitaminom C. Svežu papriku prati naravno nostalgija, mladi luk, ne znam gdje ga je našla, ali sestra iz komšiluka donela, pa ostalo još ovo jedno. Vrh, vrh, vrh. Obrok broj 4. Količina također relativno mali broj, sveukupni broj makronutrijenata. Ne bih rekao da ima više od 25 grama proteina ovdje. Hidrata nemam predstavu, bitno je samo da je obrok kompletan i da nije preobiman. To je to. Šta će biti sljedeći obrok? Vidjet ćete upravo. Sad nešto i ne tako clean za uz seriju. Ne tako clean bi bio naravno pomfrit, ali s obzirom da je pomfrit iz Rerne, ona nije skroz junk, lepinja svakako jeste. U lepinji je 150 grama čistog junećeg mesa, zelena salata i kiseli krasnopčići. Burger. Klasičan, a ipak brutalan obrok. Masa batova. Obrok broj 5, savršen, pola onog burgera, sav onaj pomfrit. I za kraj, da sve to zalijemo Gym Hell ciderom. Najbolje piće ikad. I to je bilo to od ovog videa cjelodnevne ishrane na masi. Nadam se da vam se klip dopao, da je bio informativan. Ako jeste, klik na like, želite vidjeti još, klik na subscribe. Sve vaše predloge o novim videima i temama slobodno ostavite u komentaru dole. A svi vi koji ste zainteresovani za popristupnom znanju i iskustvu, informacije o online metodu su na kraju klipa i u deskripciji. Hvala vam puno što ste imali vremena za ovaj video. Ja vas sada pozdravljam i još jednom, ako već niste, prijavite se na kanal i uđite pakao teretane. Veliki pozdrav, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!